Sveti Ljudevit Monfortski. Ljudevit Monfortski bio je francuski svećenik, mariolog i utemeljitelj Družbe Marijine i Kćeri mudrosti. Rodio se 1673. godine u siromašnoj pobožnoj plemičkoj obitelji u Montfortu-Lagan u Francuskoj. Isusovački kolegij svetog Tomasa Becketa završio je u Renu, glavnom gradu Bretanje. Unatoč bolesti i siromaštvu, Ljudevit je u Parizu završio studij teologije, a za svećenika je zaređen 1700. godine. Bio je odličan propovjednik i pučki misionar. Širio je pobožnost križnog puta, skladao pobožne pjesme, a puk je učio pjevanju. Ljudevit je posebno štovao Blaženu Djevicu Mariju, anđele čuvare i širio marijansku pobožnost. Na sebe je navukao bijes fanatičnih jansenista, koji su zastupali pretjeranu strogost u pobožnosti. Papa Klement XI. Imenovao ga je apostolskim misionarom 1706. godine. Sa svojom suradnicom, blaženom Marijom Luizom od Isusa, osnovao je Družbu sestara mudrosti. Sveti Ljudevit je 1705. godine utemeljio i mušku Družbu Marijinu, čiji se pripadnici po svojem osnivaču zovu Montfortanci. Misionari Montfortanci Družbe Marijine djeluju od 1976. godine u Hrvatskoj, a njihov samostan i kapela nalaze se u Blatu kod Zagreba. Ljudevit je umro 28. travnja 1716. godine u mjestu Saint-Laurent-sur-Sèvre, gdje se nalazi i njegova bazilika. Ljudevitova mariologija snažno je utjecala na svetog Ivana Pavla II., pa je i njegovo osobno geslo Totus Tus, sav tvoj, bilo inspirirano doktrinom o potpunom posvećenju Djevici Mariji. Ljudevitovu knjigu, rasprava o pravoj pobožnosti prema Djevici Mariji, sveti Ivan Pavao II. Uvijek je nosio sa sobom. Ljudevita Montfortskog svetim je proglasio Papa Pio XII. 1947. godine.